Moje ime je Saša Jurković, direktor sam portala Posao.hr. Moja tema je danas mogućnosti zapravo rekrutacije preko zapošljavanja putem interneta i koje su to prednosti. Osvrnut ćemo se na nekakvu temeljnu problematiku, od zapošljavanja do eventualno nekih statistika na tržištu što se tiče posjećenosti i o tome zapravo koliko Posao.hr može se uključiti. Svake godine imamo i akcije u zapošljavanja u turizmu. Rekli bi da praktički većina vodećih hotelskih lanaca velikih oglašava preko nas u potrazi svojim sezoncima, a i stalnim zaposlenicima, tako da to je jedno vrlo učinkovito rješenje koje, nažalost, neke regije još ne prepoznaju u velikoj mjeri, ali zato je ovakve prezentacije, ovakve konferencije su bitne da se na taj način to popularizira više.